Dobro, evo, pozdravljam vam sve, zahvaljujem što ste se odazvali na današnjom presicu. Dakle, vi znate da praktički sam u nacionalnoj politici, da se dugo godina već ne oglašavam tako često kad su u pitanju lokalne teme, ali ovo je tema koja se tiče svih građana, ovo je tema koja se tiče na kraju krajeva i mene. Prema tome, mislim da je vrijedna toga da se o njoj otvori rasprava u javnosti, da li je moglo biti bolje napravljeno i kako može biti bolje napravljeno. A radi se o odluci o načinu pružanja javne usluge sakupljanja komunalnog otpada na području grada Šibenika. Naime, svjedoci smo da su naši građani u posljednjih mjesec dana pa gotovo pa doživjeli infarkte u momentu kad su dobili račune od Zelenog grada. Očito je, kad pogledate iznose tih računa, posebice one koji se odnose na male iznajmljivače, na obrtnike u kućanstvima, još to i nije toliko raslo, mada je postotak 100%, ali kad gledate cifru to čak i nije toliko raslo, ali kad gledate zaista male obrtnike, kad gledate male trgovce, kad gledate privatne iznajmljivače, govorimo o malim privatnim iznajmljivačima, jasno, i neke druge djelatnosti na kojima počiva praktički ne samo hrvatsko gospodarstvo, nego i europsko gospodarstvo, onda vidite da su te cijene praktički neodržive. Osim toga, u više navrata sam imao priliku čut od ljudi koji su radili na ovoj odluci grada, koju je donijelo gradsko vijeće, da je zakon loš. Dakle, nijedan zakon nije sjajan, nijedan zakon nije blistav. Zbog toga sjedimo mi gore u Saboru da zakon ne mijenja. Ovaj zakon je u duhu onoga što smo potpisali sa Europskom unijom. Dakle, to je zakon koji, nemam ga namjeru brand, kažem, nije sjajan, ali to je zakon koji u principu ispunjava nekakve osnovne kriterije, a osnovni i prvi kriterij je zaštita okoliša. Zaštita okoliša koja se postiže sa boljim gospodarenjem komunalnim otpadom, odnosno reciklažom otpada, odvajanjem na bio otpad, na reciklabilne elemente itd. itd. U sklopu tog zakona, jasno, mnogi gradovi i općine su posegnuli za jednom, za kriterijima koje zakon omogućava. Nažalost, u Šibenskoj odluci gradskog vijeća tih kriterija ne. Neke odluke nekih susjednih gradova sruši preko noći, e pa baš i nije tako. Ne ruše se odluke baš preko noći, od toga jedinica lokalne samouprave kao jedinica regionalne samouprave ima apsolutno pravo i po Europskoj povelji upravljati na svome području. Dakle, donosi odluke u sklopu svog predstavničkog tijela koje ona drži da su najbolje za tu zajednicu. Šibenik je grad i to turistički grad, ne bilo kakav grad, jaki turistički grad za našu sreću u posljednjih 10 godina. U odluci je predloženo da se miješani komunalni otpad odvodi najmanje jednom u 2 tjedna. Znate što to znači prevedeno? Dakle, ako se dogodi nešto, neko neplaćanje ili nešto slično, onda ćemo mi imati situaciju da miješani komunalni otpad, a to je kao što znamo najštetniji dio otpada, da nam stoji po kontejnerima ispred zgrada, kuća i tako dalje, a jednom u 2 tjedna se tvrtka obvezala koja je prijevoznik i pri tome to nije komunalna tvrtka. Tvrtka po zakonu nije komunalna tvrtka, već tvrtka koja radi javnu uslugu, govorimo o Zelenom gradu. Taj otpad će nama stajati ispred vrata, ali što će stajati, nama mi tu živimo, pa šta napravimo, s time se moramo i nositi, ali stajat će i svima onima koji dolaze u Šibenik, jednako tako, 2 tjedna. Prema tome, prvi moj prijedlog je da se u tom članku 22, umjesto jednom u 2 tjedna odvoženje komunalnog otpada, prijedlog je da se najmanje jednom u tjednu
odvozi komunalni otpad. A mjere koje ja predlažem su praktički na taj način ulaze i u nekakvu socijalnu kategoriju, osim što su motivirajuće za ljude, a samim tim su pogodne za Republiku Hrvatsku, jer Republika Hrvatska je potpisala određene ugovore, prihvatila određene kvote o tome koliko će smanjiti miješani komunalni otpad kroz sljedeći nekoliko godina. I sad imamo sljedeću situaciju. Dakle, moje prijedlog da korisnik kategorije kućanstva sa jednim članom kućanstva, samačko kućanstvo, koji koriste spremnik od 120 litara za miješani komunalni otpad ili ga u zajedničkom spremniku ne zapada udjel veći od 120 litara miješanog komunalnog otpada, iznos minimalne javne usluge mu se umanjuje za 40% mjesečno. Pri tom, iznos minimalne javne usluge ne bi iznosio više od nekakvih 8 eura, sad je 7 i nešto, a iznos minimalne javne usluge za kategoriju kućanstva, a za kategoriju nekućanstva bi također iznosio nekakvih 30 eura. Na ovaj način, i to nije jedina mjera, dakle, da ne bi sad čitao sve jedno po jedno, mislim da je to poprilično zamorno i meni vama, ja ću vam to proslijediti, molio bih zaista da upravo taj članak, to je cijeli jedan članak koji sam ja dodao, u postojeću odluku, član 32, on je istaknut crvenom bojom, tako da vam se razlikuje od ostatka teksta. Molio vam zaista da u svojim medijima to i objavite. Znači, postoje mjere i postoji način kako ljude stimulirati, a da pritom ne ostavljate dojam da se bavite isključivo i samo deranjem i otimanjem novca iz njihovih novčanika, ali on pritom nisu ni svjesni što plaćaju. Ono na što ja pozivam, to je da proteklih 10 godina, nažalost, nije iskorišteno da bi se uspostavio sustav, kako Bog zapovijeda. Ne možete pričati o odlaganju otpada i miješanog komunalnog otpada na kartice, a pritom tu karticu posjeduje cirka možda 2000 ljudi, 2000 kućanstava. Dakle, radi se o povijesnoj jezgri. Što sa ostalim? Što sa ljudima u zgradama koji praktički odlažu otpad u zajedničke spremnike i sam živim u jednoj takvi zgrada? Prema tome, mislim da ova odluka zaslužuje, i to je ono što tražimo od gradske uprave, da postojeću odluku stavi van snage, a pritom da predloži novu odluku sa jasnim ciljem da je u prvom redu ekološka zaštita, da je u prvom redu zaštita prirode, da je u prvom redu na kraju krajeva ne destimuliranje, nego stimuliranje ljudi da recikliraju otpad, da odvajaju otpad i na kraju krajeva da nemamo takve cijene da ljudi požele odbaci otpad u prirodu. To je ono što može proizići kao konačni rezultat ovako loših odluka. Neka plati svatko onoliko koliko otpada proizvede, ali recite, molim vas, probajte svi razmisliti trezveno. Netko tko ima mirovnu od 400 ili 500 eura, a koliko on otpada proizvede? I sad ćete mu naplatiti 15 eura i 12 eura za taj otpad. Ima ih cijeli set, ja vas samo molim, zaista. Cijena po litri otpada. Zašto različita cijena kad odvozite za kućanstvo u odnosu na cijenu, govorimo o onome kad prijeđe granicu, u odnosu na litru otpada kad odvozite za nekućanstvo? Zašto jedna cijena, ne znam, 10 centi, druga 18 centi? Pa litra otpada je litra otpada, korako.